Ok. Dobar dan još jednom. Nastavljamo prezentaciju VLOOKUP i match formule koje pretražuju neke podatke, neke vrijednosti u određenim tablicama. I ovdje na ovom prvom primjeru VLOOKUP formule mogli smo vidjeti ovo jedan način korištenja. Ako želimo da nam pretraživanje tako izgleda, znači da bude na takav jedan način odrađeno, ovo je jedan od načina da dobijemo određene podatke za tražene vrijednosti. Ako kliknemo na bilo koju od ovih ćelija, znači gdje su nam odgovori, gdje su upisane formule, vidimo da je to zapravo ista formula, ali samo je broj stupca promjenjiv. Samo se on mijenja. Sve ostalo je isto. Znači, ajmo staviti ovdje čisto da vi malo lakše to. Ovo su nam brojevi naših stupaca u našoj ovoj tablici. Znači, ovo je stupac 1, stupac 2, 3, 4 i tako dalje. Upravo zato sljedeću formulu koju vam želim pokazati je match formula. Šta ona radi? Match formula nam daje relativan položaj neke stavke u polju koja odgovara navedenoj vrijednosti u navedenom poretku. Znači, ovo će biti navedeno kao vrijednost, a ovo će biti to polje u kojem mi tražimo od match formule da nam da relativan položaj te stavke. Znači, ovdje imamo vrijednost dan u ovom polju, znači u ovom navedenom poretku. Šta želimo? Da nam match formula da odgovor u broju u ovoj ćeliji koji je položaj u ovom navedenom poretku ova vrijednost. Znači, 1, 2, 3, 4. Dan je na 4. poziciji u ovom poretku. Jednako. Match formula, isto kao i VLOOKUP, traži nas najprije traženu vrijednost. Znači, rekli smo ovo. Lookup array, raspon ćelija, odnosno poredak koji mi želimo pretražiti je ovo i treba nam 0 kao točan odgovor. Evo ga. Dan je 4. pozicija, broj mobitela 3. grupa na 5. mjestu, spol na 6. i tako dalje. Zašto sam odabrao baš ovu formulu? Pokazat ću vam na primjeru 3. U ovom želim kombinirati VLOOKUP formulu sa match formulom. VLOOKUP, tražena vrijednost je ovdje, točka zarez, naša tablica, područje, označimo tablice je ovdje, točka zarez. Dolazimo na broj stupca u našoj tablici. Za broj stupca u tablici kliknut ću na ovo polje, točka zarez i vrijednost
koja točno odgovara, enter. Znači, osoba 1, boju, tamno plava, izmijenit ćemo na osobu 5, smeđa. Ako ovdje izmijenim grupu koja se nalazi u 5, evo ga, osoba 5, odgovori su točni. Pretraživanje funkcionira odlično. Ovo je nekakva kombinacija, ajmo reći, odvojena. Ovdje je match formula, ovdje je VLOOKUP, ali poslužili smo se sa rezultatom match formule da bi mogli pretraživati na jedan drugčiji način. Ok. Sljedeći primjer je VLOOKUP i match formula zajedno u takozvanom ugnježđivanju. Znači imamo jednu kriteriju i imamo drugu kriteriju. Ok. Na koji način to napraviti? Jednako VLOOKUP, tražena vrijednost osoba, ovdje, u tablici označimo područje tablice, točka zarez i dolazimo na ono što smo pokazali sa ovom match formulom. Znači, odredit ćemo taj položaj sa match formulom. Krenemo je upisivati. Tražena vrijednost nam je ovdje. U ovom poretku treba nam točan i zatvaramo match formulu. Stavimo točku zarez i odredimo za VLOOKUP formulu vrijednost koja točno odgovara. Zatvorimo zagradu, enter. Evo, u konačnici ovo je jedan drugi način kako pretraživati podatke sa VLOOKUP formulom, ali uz pomoć ugnježene match formule. To je to. Ovo je vrlo snažna formula, zbilja vrlo korištena i pomoće vam jako puno u nekim izračunima, jer ponekad vi morate pretraživati neke podatke, staviti ih u neku tablicu i na osnovu tih dobivenih podataka onda u nekoj drugoj ćeliji izračunavati neke informacije. I to ćemo pokazati u nekom drugom videu. Hvala na gledanju i pozdrav!